najljepša ljubavna priča. Deda koji ima oko 80 godina svaki dan dolazi u dom za stara iznemogla lica kako bi nahranio svoju ženu. Novinar koji je bio u posjeti ovoj ustanovi bio je zadivljen kako ovaj starac hrani svoju ženu. Novinar ga upita za razlog njenog boravka u domu za stare osobe, a on mu je rekao da je ona već duže vrijeme bolio od Alzheimerove bolesti teški poremećaj zaboravljanja i ona nikoga ne poznaje. Novinar ga upita ponovo. Pa dobro, a jel se ona nekad zabrine ako vi ne dođete na vrijeme s obzirom da ste stari? Deda odgovori, ne, ona čak ni mene ne poznaje više. Ima već pet godina. Novinar iznenađeno upita, pa dobro, vi dalje dolazite svaki dan da je hranite, a ona ne zna da ste joj vi muž. Ima ovdje ko da se o njima brine. Osoblje ustanove. Deda pruži svoju ruku, pomilova ga po kosi i reče. Sinko, ona ne zna ko sam ja, ali ja znam ko je ona.